Dakle, okupili smo se ovdje kako bismo obilježili tjedan menstrualnog siromaštva da se održava od 24. do 28. svibnja ove godine, dakle ovaj tjedan. Te ovim putem pozivamo donositelje odluka da napokon prepoznaju problem menstrualnog siromaštva i počnu raditi na sustavnim rješenjima. Menstrualno siromaštvo je jedan društveni fenomen u kojem se osobe s menstruacijom ne mogu priuštiti niti najosnovnije menstrualne proizvode. To je jedan globalni problem i rješavanje tog problema je ljudsko pravo. Prvo tako, o tom problemu se uopće zapravo niti ne govori u javnom prostoru. Te je prvo takvo istraživanje u Hrvatskoj napravila udruga Pariter prošle godine i rezultati tog istraživanja pokazali su da se čak 10% osoba s menstruacijom ne može priuštiti dovoljno uložaka kako bi ih redovito mijenjala. I do 34.000 kuna samo na takve proizvode, dok za višekratne proizvode je ta cijena do 1.300 kuna. Dakle, govorimo i o velikoj ekonomskoj uštedi. I sad zadnje, što se tiče utjecaja na okoliš, mi kao udruga za zaštitu okoliša Zelena akcija, te članica mreže Break Free from Plastic, zagovaramo sustavno poticanje višekratnih proizvoda kako bi se smanjila količina otpada na odlagalištima i u morima gdje oni najčešće završavaju.